Drago mi je da sam danas proveo cijeli dan u Međimurju, da moram naglasak napraviti. Od Preloga i Kraljevca do Nedelišća i Svetog Martina na Muri. Imam ja malo familijarne krvi sa Međimurjem, onda mi je lakše kad dođem u Međimurje. Ali ono što sam danas ovdje vidio, u tvrtkama od Tehniksa i još prijatelja mojih ovdje u Međimurju, vidio sam kako Evropa stanuje u Međimurju. Kad smo krenuli prije 11 dana sa sjeveroistoka Hrvatske, sa vrata iz Iloka, onda smo vidjeli opustošenu Slavoniju. Kako je nekada majka Hrvatske hranila Hrvatsku, a danas su ta polja opustošena i napuštena. Danas je bilo lakše u Međimurju kad sam vidio kako u Međimurju vrijedni Međimurci rade u svojim tvrtkama. 500-tinjak ljudi zapošljavaju ove 2-3 tvrtke koje sam danas bio i svaki petak prvog u mjesecu isplaćuju plaće.